Ovdje sam kao predsjednik SDP-a Hrvatske, stranke Europske ljevice, članice partije Europskih socijalista, da podržim ne našu filijalu, nego partnersku stranku, reklo bi se sestrinsku stranku, na njenom putu do povjerenja birača i ova dva gospodina, Željka Komšića za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine i Vlatka Lagumđu, moje kolege i prijatelje i stranačke drugove po liniji PES-a, na uspjehu na izborima. Dolazak hrvatskih političara u Bosnu i Hercegovinu nikad nije lišan kontroverzi. Zadnjih 20 godina. I nije isto kada dođem ovdje i kada dođem u istom svojstvu ili odem u Češku, u Sloveniju, u Slovačku, kao što sam išao, jer povijest ovih prostora i odnosa naših država i naroda je malo kompleksnija i teža. I dugo vremena sam bio rezerviran prema ovakvim stvarima, ali ovdje sam došao nekim diktatom i razuma i srca, svjestan da radim nešto dobro i uvjeren da radim nešto dobro i da zagovaram pravu stvar i stranku koja zagovara prave vrijednosti. Temeljne ljudske vrijednosti, socijaldemokratske vrijednosti, pravdu, jednakost, slobodu i bez tih triju vrijednosti nema ničega, a mimo tih vrijednosti pored njih i nema puno bitnih vrijednosti. Bez pravde ništa, bez slobode nema čovjeka, nema sadržaja, svrhe i smisla. Želim da Bosna bude uspješna, Bosna i Hercegovina, da što prije uđe u Europsku uniju i da ostvari svoj uspjeh. Jer bez obzira što su nas davnih godina stalno učili onaj početak jedne velike knjige Ane Karenjine, koja kaže da su sve, kako ono ide, sve sretne obitelji su sretne na isti način, a sve nesretne i svaka nesretna je nesretna na svoj način. To vrijedi za obitelji. A za demokratske države vrijedi obrnuto, po meni. Svaka priča o uspjehu je drukčija, stimulativna i uzbudljiva na svoj način. A svaka priča o neuspjehu se svodi na isto. Propuštene šanse, izgovori i nesposobnost da se odredi cilj i da se u tome mobiliziraju ljudi i institucije. Ovi izbori su borba za institucije Bosne i Hercegovine, bez njih države nema, i želim da u tome budete uspješni i da moji kolege, prijatelji, kao što mi to kažemo u Europskoj socijalističkoj grupaciji i drugovi, comrades, kamaraden, budu u tome također uspješni i da pobjeda bude s njima. Hvala vam.